Dakle, danas je tema financiranje kampanja i stranaka. Vjerujem da svi znate, nažalost, hrvatski slučaj oko financiranja stranaka. Dakle, Hrvatska je imala jedno traumatično iskustvo vezano, koji dalje traje, vezano za netransparentnost financiranja kampanje vladajuće stranke HDZ-a. Nažalost, bivši premijer je evo i dalje u pritvoru. Pokrenut je proces protiv političke stranke kao pravne osobe. Dakle, to su vrlo ozbiljne bile stvari. Mi smo na to već prije upozoravali, međutim, nije se reagiralo kada se trebalo. Sada se može kritizirati Sanadera iz ove perspektive i govoriti, bacati drvlje i kamenje i na HDZ, međutim, treba vidjeti kako da se te stvari više ne ponove. Dakle, izvući neke lekcije, ne samo HDZ, nego i sve ostale političke stranke, i institucije, i mediji, i udruge, kako se takve stvari više ne bi događale. Ja danas mogu reći da mi imamo u Hrvatskoj vrlo dobar, odličan pravni okvir što se tiče reguliranja financiranja stranaka i kampanja. Često ljudima nije jasno uopće zašto to treba regulirati, zašto je važno da imamo transparentno financiranje stranaka i kampanja. Svi znamo, ne treba uopće objašnjavati koliko je važna uloga novca u politici. Dakle, vi ne možete organizirati neku suvislu kampanju, informirati birače bez sredstava. Tu ne treba biti niti demagog i govoriti protiv političkih stranaka. Političke stranke su jedan od temelja demokracije i naravno da se one trebaju financirati. Dakle, oni moraju raditi, moraju komunicirati s biračima, moraju prenositi biračima svoje poruke, međutim, to treba biti sve transparentno. Dakle, ok, trošite novac, primajte novac, ali to sve objavite tko vas financira. Jer znamo što se događa. Između ostalog, jedan od uvjeta za zatvaranje poglavlja pravosuđa u Hrvatskoj kod ulaska u Europsku uniju je bio da uredimo financiranje stranaka i kampanja. Konkretno, primjerice da se uredi, da se ne izvlači javni novac iz javnih poduzeća. Tu je Džabi nešto već prije spominjao. Da, primjerice, ne dajete poslove na javnim nabavama firmama koje će vam onda kasnije vratiti dio novca u privatne džepove ili u džepove stranaka. Kako se sve to ne bi događalo, potreban je nadzor. Tu imamo institucionalni nadzor, dakle nadzor institucija koje moraju biti neovisne, koje ne smiju biti pod političkom kontrolom kako bi radile svoj posao. Vi ako danas se krivo parkirate, dobit ćete bez problema kaznu. Dakle, država će vrlo lako reagirati. Međutim, ako radite neke veće muljaže, bojim se da će to ići malo teže. Zato, dakle, ako institucija nas može kazniti kad se krivo parkiramo, onda nek nas kazni kao stranku ako smo utajili ili smuljali neke velike iznose. Ja sad prisjećam se izjave Sanadera da se izbori dobivaju s 1/3 novca iznad stola, a s 2/3 novca ispod stola. Dakle, ako se to tako događa, onda recimo svi nisu jednaki u izbornoj utakmici. Dakle, netko ima veći pristup novcima, i to javnim novcima, pa ih izvlači, a netko nema. Dakle, nema minimuma uvjeta za poštenu izbornu utakmicu. Međutim, dakle, da se vratim na nadzor, imamo institucionalni nadzor koji mora funkcionirati. U Hrvatskoj nije funkcionirao, nažalost, i tu prvenstveno mislim na Državno odvjetništvo. Tek kada je došla gospođa Kosor, onda su dane odriješene ruke odvjetništva. Ja mislim da je to ključno. Koliko sam upoznat, ovdje imate novo tužiteljstvo, dakle novog državnog odvjetnika tužiteljicu i mislim da je na njoj isto velika odgovornost. Međutim, da samo ne bude na institucijama, odgovornost je i udruga civilnog društva, evo tu civil radi odličan posao, da se stavi ta tema na dnevni red jer je to u općem interesu. Dakle, da natjeramo sve političke stranke da budu transparentne, da pokažu račune. I mislim da je tu onda zadaća medija. Mi u Hrvatskoj bez medija nismo mogli ništa napraviti po tom pitanju. I tu su mediji, bez obzira na neke negativnosti, dakle, naravno, nitko nije savršen, ali mediji su prepoznali važnost te teme i na njima je velika zasluga za dovođenje u red na neki način institucija i podizanje razine transparentnosti u Hrvatskoj oko tog. I evo i dan danas mediji stalno stavljaju tu temu i propituju, imaju širom otvorene oči oko financiranja. Evo, imali smo i predsjedničke izbore i sada parlamentarne izbore. Ja se nadam da u Makedoniji će isto mediji prepoznati koliko je važna
ova tema i s tim će mediji ojačati svoju ulogu nadzornika, ja bih rekao. Dakle, mediji ne trebaju samo izvještavati i zabavljati i educirati, nego treba biti i kontrola vlasti. To nikad nemojte izgubiti iz vida. Dakle,